some of that. Thank you.
Radujmo se svi u Gospodinu, Spasitelj se naš rodio, danas nam s neba pravi mir siđe. Pod ovom svetom misom molit ćemo se za pokojne Jozu Solemuna, ponakani supruge Marije sa obitelji, za pokojne Božu Stipu, Anu i Stanu Čobanov, za duša u čistilištu, za one za koje se nema tko spomenuti, ponakani Antice Milokanović i Zdravke Matošin. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Draga braće i sestre, evo započeh ovu misu rečenicom radujmo se svi. Uistinu imamo razloga za radost jer nam se rodio naš Spasitelj. Rodio se za nas. I to slavimo evo ovom večerašnjom svetom misom. Da bismo uistinu mogli biti radosni. Da bismo mogli veselo proslaviti rođenje našega Spasitelja, potrebno je da se odrečemo svega onoga što nas u tome priječi, a to su naši grijesi, naši propusti, rekao bih, naše nedruženje sa Gospodinom kroz našu svakodnevicu. Pa evo na početku ovoga misnoga slavlja, odrecimo se svojih grijeha, svojih propusta i budimo radosni sa našim Gospodinom kroz cijelo vrijeme svoga zemaljskoga života. Družimo se s njim i dopustimo mu da on bude uvijek s nama, u našim srcima, u našim domovima. Ispovjedam se Bogu svemogućemu, da sagriješih vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilo nas je samogući Bog, otpustio na grijehe naše i privio nas u život vječni. Thank you.
Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagosivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjedi s desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji Isuse Hriste, sa Svetim Duhom u slavi Boga Oca. Pomolimo se. Bože, ti si ovu presvetu noć obasjao pravim svjetlom Isusom Hristom. Mi smo na zemlji upoznali o tajstvo svjetla, daj nam u nebu uživati njegovu radost po Gospodinu našem Isu, Hristu Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posle vijeke vjekova. Izvolimo sjesti poslati riječi Svetoga Pisma. Čitanje knjige proroka Izaije. Narod koji je u tmini hodio, svjetlost vidje veliku. Onima što mrkli kraj smrti obitavahu, svjetlost jarka osvanu. Ti si radost umnožio, uvećao veselje. I oni se pred tobom raduju, kao što se žetvi raduju žeteoci, kao što kliču koji dijele plijen. Jer teški jaram njegov, batinu pleća njegovih, šibu njegova goniča, slomio si ko u dan midjanski. Jer dijete nam se rodilo, sin nam je darovan. Na plećima njegovim vlast je i nazvan je imenom. Savjetnik čudesni, Bog silni, Otac vječni, Knez mira. Da poraste vlast i mir bez kraja, na prijestolju Davidovu i u kraljevstvu njegovu, te se učvrsti i utvrdi u pravu i pravednosti, od sada pa do vijeka. Privržena ljubav Gospodina nad vojskama to će učiniti. Riječ Gospodnja. Gospodinu pjesmu novu, pjevaj Gospodinu sva zemljo. Pjevajte Gospodinu, hvalite ime njegovo. Svi krajevi sveta vidješe spasenje Boga našega. Boga našega. Navješćujte iz dana u dan spasenje njegovo. Kazujte poganima njegovu slavu, svim narodima čudesa njegova. Zemljo, neka huči more i što je u njemu, nek se raduje polje i sve što je na njemu, neka klikče šumsko drveće.
Jer dolazi suditi zemlji. Sudit će svijetu u pravdi i narodima u istini svojoj. Svetoga Pavla apostola Titu. Očitovala se ljubav Božja, spasiteljica svih ljudi. Odgojila nas da se odreknemo bezbožnosti i svjetovnih požuda, te razumno, pravedno i pobožno živimo u sadašnjem svijetu, iščekujući blaženu nadu i očitovanje slave velikoga Boga i spasitelja Isusa Krista. On sebe dade za nas, da nas otkupi od svakoga bezakonja i očisti sebi narod izabrani, koji revnuje oko dobrih dijela. Riječ Gospodnja. Javlja vam blagovijest, veliku radost, danas sam se rodio Spasitelj, Krist Gospodin. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. One dane izađe naredba Cezara Augusta da se provede popis svega svijeta. Bijaše to prvi popis izvršen za Kvirinijeva upravljanja Sirijom. Svi su išli na popis svaki u svoj grad. Tako i Josip, budući da je bio iz doma loze Davidove, uziđe iz Galileje, iz grada Nazareta, u Judeju, u grad Davidov, koji se zove Betlehem, da se podvrgne popisu zajedno sa svojom zaručnicom, Marijom, koja bijaše trudna. I dok su bili ondje, navršilo joj se vrijeme da rodi. I porodi sina svoga prvorođenca, povi ga i položi u jasle, jer za njih ne bijaše mjesta u svratištu. A u tom kraju bijahu pastiri, pod vedrim nebom čuvahu noćnu stražu kod svojih stada. Anđeo im Gospodnji pristupi i slava ih Gospodnja obasja. Silno se prestrašiše. No, anđeo im reče, ne bojte se. Evo javlja vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio Spasitelj, Krist Gospodin. I evo vam znaka, naći ćete novorođenče povijeno gdje leži u jaslama. I odjednom se anđelu pridruži silna nebeska vojska, hvaleći Boga i govoreći: slava na visinama Bogu, a na zemlji mir ljudima, miljenicima njegovim. A riječ Gospodnja. Čitanje Svetog Evanđelja, izbrisali se naši grijesi. Evo, dragi vjernici, u večerašnjem evanđelju Luka evanđelist nas izvješćuje o tome kako se dogodilo Isusovo rođenje. Nakon Isusova rođenja
anđeo govori pastirima i kaže u včerašnjem evanđelju: ne bojte se, javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Veliku radost za sav narod. Rodio se Bog, evo anđeli i nama danas govore da je to velika radost za sav narod, tako i za nas. Danas vam se kaže rodio spasitelj, evo vam znaka, naći ćete novorođenče povijeno gdje leži u jaslama. Anđeo upućuje pastire k Bogu, k malom djetetu, toj Božjoj riječi koja se rodila u malom djetetu. I nas danas anđeo poziva i upućuje prema Bogu. Kad nas poziva da se radujemo, upućuje nas prema Bogu, prema Isusu, jer tamo je prava radost. Nećemo nigdje drugo naći istinske i prave radosti. Ako želimo biti radostan, a tko to od nas ne bi želio biti radostan, neka posluša anđela i neka ide tamo gdje je rođen Bog, gdje se Bog rađa, neka ide Isusu Spasitelju. To je dar koji nam Bog daje. To je najveći dar koji je Bog mogao dati ljudima. Mi sebe darivamo, posebno u vrijeme darivanja. Evo i Bog je nama dao dar, dao je svoga sina. Njegov sin, pravi Bog, uzima ljudsku narav i rađa se kao maleno, siromašno dijete. Bog sebe daje čovjeku i to u naravi malenoga djeteta. To je za nas najveći Božji dar. Bog nam daje dar, najveći dar. Za vjernike, za čovjeka vjernika, koji istinski, dakle, vjeruje u Božje rođenje, u Božji život s nama i uskrsnuće, to je radosna vijest da se Bog rodio među nama, nama u svemu jednak, osim u grijehu. Dakle, to je za čovjeka vjernika radosna vijest. I zato se kršćani, dakle vjernici, danas na Božić raduju, veseli. Jer nas Bog uzima u svoju božansku obitelj, poziva nas za svoj sto. Dakle, Bog mene, malenoga, grešnoga, neznatnoga, poziva u svoju božansku obitelj, u svoju obitelj i poziva me za svoj sto. Kako onda ne biti radostan? Međutim, to je i opće ljudska radosna poruka. Ne samo rekao bih za vjernike, nego opće ljudska radosna poruka. Pa vidimo danas u cijelom svijetu na Božić i nevjernici se raduju toj poruci. Nekako i oni veselo darivaju jedni druge, možda ne stave Božić, ali u ovom su vremenu nekako posebno darežljivi, darivaju jedni druge, vesele se, druže se. Što bi to bila za čovjeka, što bi to bio za čovjeka najveći dar? Evo, Božićno vrijeme, kupujemo poklone. Iako je ova pandemija, šopovi su puni ljudi, ne boje se, jer želi darivati jedni drugi.
Što bi to onda za čovjeka bio najveći dar? Tko čovjeka može najviše obradovati i ispuniti mu srce nakon Boga? E u ovom društvu slavimo Božić. A ne bih rekao da ima baš puno vjernika koji slave Božić. Ali ipak se darimo. I što bi to onda bio najveći dar čovjeku nakon Boga? Pa naravno, čovjek. Mi smo jedni drugima najveći darovi. Drugi čovjek s kojim idem kroz život. To je poslije Boga najveći dar. I dok razmišljamo u ovom vremenu darivanja kakve bismo, a često puta i skupe, poklene kupili za svoje najbliže, sjetimo se, dragi prijatelji, da im možemo i trebamo dati najveći dar, a to je dadnimo jedni drugima sebe. Za djeda i baku su neisporedivo najveći mogući dar ruke njihovih unuka oko njihova vrata. Samo jedna usporedba. Što to znači kad darivamo sebe jedni drugima? Nemojmo dozvoliti da gledamo što nam netko nosi, nego gledajmo tko nam nosi. Tko je taj ko mi dolazi u moj dom? Tko mi želi, tko mi pruža ruku i čestita Božić? Budimo oni koji nećemo gledati što ćemo kupiti, što nosimo dar, nego gledajmo da razveselimo nekoga i obradujemo sobom, svojom lijepom riječi, svojom riječi praštanja možda, svojom riječi ljubavlju, svojom pomoći drugima ako mu je potrebna pomoć. To je poslije Boga najveći dar. Upravo, rekao bih, to treba svima nama. Posebno ovo vrijeme kada smo nekako bili izolirani i nismo se, još uvijek ne možemo se nekako na pravi način družiti. Nedostaje nam toga druženja, toga zajedništva, a i bez toga svima nam treba nečiji zagrljaj. Svima nam treba nečija lijepa riječ, osmijeh, susret, topao pogled, stisak ruke, onaj stav da sam tu za tebe. Ona susretljivost da mi je važno kako se osjećaš. Ona spremnost da dijelimo brige i zabrinutost, da smo jedni drugima bližnji. E na to nas poziva Božić. U našoj tradiciji je, sjećam sa svoga djetinjstva, i uvijek kaže, ako si s kim u zavadi, za Božić se moraš pomiriti. Jer gdje zavad, gdje svađa, onda nema radosti. A Božić je radost. Pa evo, budimo i mi večeras, sutra u Božićno vrijeme, ne samo Božićno vrijeme, nego kroz cijelo vrijeme svoga zemaljskoga života, budimo radosti, a bit ćemo radosni ako jedni drugima sebe darivamo. Bog nam, dragi vjernici, u svome Sinu Isusu darije svu svoju ljubav i svu svoju bliskost. I mi smo onda na to pozvani. Zato, evo ovih dana, budimo bliski i blizi jedni drugima. Budimo strpljivi, dobrohotni, ispunjeni ljubavlju, spremni da malenim stvarima, gestima iskazujemo iskrenu ljubav jedni prema drugima. Nemojmo si dozvoliti da za Božić ne budemo spremni oprostiti
drugima, posebno svome najbližnjemu, bez obzira što nam učinio, kako nas uvrijedio i povrijedio. Time ćemo pokazati da nam je stalo do moga bližnjega, da se želimo veseliti i veselo i radosno živjeti ovo zemaljski život jedni s drugima, a i ako smo vjernici s Bogom. Nemojmo dozvoliti kao vjernici da se ne družimo s Bogom, da ne tražimo oproštenje za svoje grijehe. Nemojmo si dozvoliti da nema u mome domu, u mome srcu mjesta za Boga. Kao vjernici, nemojmo si dozvoliti da ne primamo njegovo tijelo u svoje tijelo i da mi to ostane. Nemojmo si dozvoliti da ni jednu nedjelju ne budemo s Bogom. Ni jednu jedinu nedjelju kao vjernici Bog je došao, darovao nam se. Prihvatimo taj dar i budimo veseli i radosni kao pravi vjernici. Za mene, recimo jedni drugima, ti si Božji dar. Sve što može, sve to može i treba biti prvo u obitelji, a onda i dalje, a posebno u svojoj zajednici, u svojoj crkvi, jer crkva je veća obitelj. A nakon toga, dragi prijatelji, možemo kao šlag na tortu pridodati i neki poklon, koji će zapravo biti velik jer je u srca. Evo, s ovim riječima želim vam sretan i blagoslovljen ovogodišnji Božić. Amen. Vjerujem jednoga Boga, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinog Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji radi nas ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Puncijom Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljestvu neće biti kraja, nju Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio pro prorocima, nju jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno kroštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Uputimo svoje ponizne molbe nebeskome Ocu, koji nas je rođenjem Isusa Krista od Djevice Marije obdario istinskim svjetlom i pravom radošću. Molimo zajedno govoreći: Gospodine, usliši nas. Za crkvu, raširenu po svem svijetu, da bude neumorna graditeljica Tvoga kraljestva na zemlji, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za pastire crkve, koje si ti pozvao svoju službu, da slušajući svetim otajstvima, otkrivaju tvoju nježnu ljubav i blizinu svakom čovjeku, molimo te. Gospodine, usliši nas.
za muškarce i žene kojima je povjerena briga za opće dobro, da svoju službu prihvate i vrše služeći, a ne gospodujući. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve ljude koji te traže, da ih prosvjetliš Duhom Svetim i dovedeš do spoznanja istine. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za ovu zajednicu koja slavi rođenje svoga Otkupitelja, da bude navjestiteljica radosti i svjetla koje je od tebe primila. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Za našu pokojnu braću i sestre, da ih u nebu pridružiš svojim svjetima i obdariš vječnim životom. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Svemogući Bože, rođenjem Tvoga Sina među ljudima zasjelo nam je svjetlo spasenja. Podupri nas svojom snagom da obasjani tom svjetlošću budemo svjedoci Tvoje ljubavi za svakoga čovjeka. To te molimo po Kristu Gospodinu našemu. Molite, braće i sestre, da moja vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Neka ti omili, Gospodine, prinos ove svetkovine, po ovoj svetoj razmjeni darova obnovi nas na sliku Isusa Krista, u kom je naša ljudska narav sjedinjena s Tvojom božanstvom. Tvojim božanstvom po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da uvijek i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože, jer je po tajni utjelovljenje riječi očima naše duše sinulo novo svjetlo Tvoje slave, dok u božićnom djetetu spoznajemo Boga, budi se u nama čežnja za nebeskim dobrima. I stoga sa anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospostima i sa svojom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Radujte se.
O istinu sve si, Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao nam, kon uze kruh, tebi zahvali, razlomi dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna naše vjere. Slaveći dakle spomen smrti i skrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruž života i kale spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas pričasnika tijela i krvi Kristove Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Brajanom i sukupnim svećenstvom. Spomeni se i slugu svojih pokojnih Joze Solemuna, pokojnih Bože Stipe, Ane i Stane Čobanov, duša u čistilištu i svih onih za koji se nema tko spomenuti koji si spoznao s ovoga svijeta. Daj da oni koji se krštenjem u rasnostu Tvoga Sina postanu djenicima njegova uskrsnuća. Spomeni se i ostale naše braće sestara koji su nadu uskrsnuća, svi koji primišu o Tvom smilovanju, privedi svjetlo svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrije dobiti u sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, svim svetima koji su živjeli Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i stavimo po Isu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Otcu, svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosni, zapovjedna potaknuti božanski naukom poučeni, suđemo se obraćati svom nebeskom Otcu riječima. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh nas svadanji danja danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, svih zala, daj milosti miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo uvijek slobodni od grijeha i sigurni od sigurne reda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijeh, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kralješ posle vijeke vijekova. Mir Gospodnji bio i ostao uvijek među nama. Thank you.
Evo jaganjca Božijeg, onoga koji uzima grijehe svijeta. Blago nama je sa pozdanja gozbu gospodinovu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš potro moj, nego samo reci riječ, uzdravit će duša moja. Thank you.
Christ. On riječ ti onom postade i vidjesmo slavu njegovu. Pomolimo se. Gospodine Bože naš, radosno slavimo rođenje svog otkupitelja. Molimo te da živimo po uzoru Kristovu, te mu se zauvijek pridružimo u nebeskoj slavi po Kristu gospodinu našemu. Izvolimo se si poslati župne obavijesti, jer neki sutra neće doći u crkvu, iako ova misa ne vrijedi za sutra. Kao niko neće da čuju župne obavijesti. Sutra je Božić, 12 sati, rođenje našega gospodina Isusa Krista. Sutra je sveta misa u 10 sati. Prije podne prenosi se uživo na YouTube kanalu našega centra, kao i ova večerašnja sveta misa za one koji ne mogu doći u crkvu. U nedjelju je sveta obitelj Isusa, Marije i Josipa i sveti Stjepan, sveta misa. Kod nas će biti u 10 sati prije podne, također prenosit će se uživo na YouTube kanalu našega centra. U ponedjeljak je sveti Ivan, apostol i evanđelist, sveta misa u 6 sati poslije podne. U petak stara godina. Kod nas će biti sveta misa zahvalnica u 6 sati poslije podne. Svake godine poziva na ovu svetu misu da se zahvalimo Bogu, ali slabo bude odaziva, tako neće biti ni ove godine. Ali ako hoće, može doći na svetu misu zahvalnicu. U sljedeću subotu je Marija Bogorodica Nova godina, sveta misa u 10 sati prije podne. Poziva i na ovu svetu misu da sljedeću godinu za koju nadamo se, očekujemo da će biti bolja nego ova godina, a evo da je započnemo s molitvom i s Bogom, evo bila bi lijepa jedna gesta ako si u istinu želimo da bude bolja i da bude blagoslovljena. Kalendari za 22. godinu imate na izlazu iz crkve, možete si uzeti. Također na izlazu iz crkve imate i blagoslovljene vode u malim boticama koje možete uzeti sa sobom i ponijeti u svoje domove, tako da imate sve te vode pri blagoslovu obitelji. Nažalost, znao sam dolaziti za blagoslov obitelji, pa ne bude ni sve te vode, pa ni križa, ništa ne bude spremljeno. Čekujemo ove godine za blagoslov obitelji da budu pripremljeni sve ta voda u obitelji, križ i sveto pismo na stolu da čeka i svijeća, da čeka svećenika, da to bude jedan znak da istinski želimo primiti blagoslov preko svećenika, molitve koju svećenik izgovara u vašem domu. A blagoslov obitelji ćemo započeti na svetoga Stjepana, dakle u nedjelju. Raspored blagoslova ste dobili uz onu
božnju čestitku na kućne adrese. Ako netko nije dobio pismo, znači da ga nemam u evidenciji i ako želi da mu se blagoslovi bite, neka se javi u župni ured. Vratilo je se jedno 30 pisama i se vratilo, pa sam ponovno to juče poslao, ne znam jako iz razloga se vratilo, jedno 30 pisama, dakle oni koji nisu dobila, dobivaju svake godine, dobit će tokom, ja nadam se, ponedjeljak ili utorak. Ako netko neće biti doma, kada ste na rasporedu za blagoslov obitelje, zamolio bih lijepo da mi javite na vrijeme kako bismo se dogovorili za drugi termin. Nadam se da to nije teško, ja sam se potrudio i trudit ću se da dođem u vaš dom u ono vrijeme koje sam naveo u pismu koje ste dobili na kućne adrese, pa evo, bilo bi lijepo i kulturno da se javite ako nećete biti doma, da ne dolazim na vašu adresu. Ako slučajno dođe do nekih promjena zbog mogućih restrikcija vezanih uz COVID-19, bit ćete obaviješteni u župnim obavijestima ovdje u crkvi. Nadam se da neće ponovno zatvarati crkve. Ili ako ne dolazite u crkvu, u župnim obavijestima koje možete poslušati preko radio programa na hrvatskom jeziku koji se emitira svake nedelje u 8 sati ujutro uživo YouTube kanala našega centra svake nedelje u 10 sati prije podne. Dakle, tu ćete moći čuti ako dođe do kakvih promjena. Što se tiče restrikcija, uz COVID-19 ukinulo je se skoro sve. Nažalost, ponovno se pojavili slučajevi širenje, pa zbog sprečavanja širenja ovoga virusa. Ponovno je uvedeno, vidim da pratite, maske u zatvorenim prostorima, tako i u crkvi. I dalje je ostao u crkvi obaveza QR kod, ili ako nemate pametni telefon, uvijek ovdje na ulazu crkve imaju formulari koje trebate staviti svoje ime, prezime i kontakt broj telefona, onda ja to kasnije trebam unijeti u kompjuter. Ako netko drugi ima vaš sama, znači može se registrirati da smanji posla meni, dakle, kogod ima ili možete nekoga drugoga preko svoga telefona registrirati da je bio te nedelje ovdje u crkvi, o to moramo još dalje. Kako će ostati, opratite vijesti, nadam se da se možda neće puno mijenjati kako su najavili. Ako neko slavi imendan, sutra, nedelja, ponedjeljak ili bilo koji dan sljedeći tjedan, neka je sretan i blagoslovljen. Hvala grupi broj 13, Očeva crkva za današnju, ovaj vikend, za Božić i za nedjelju, to su Marica Ušobrka, Ivka Ušobrka i Slavica Jurić. Za sljedeću nedjelju crkvu bi trebalo urediti grupa broj 14, Anka Vidajić, Anita Lončar i Renata Uremović. Milostinja od prošle nedjelje iznosila je, opet ja pogriješio, nije 5700, nego 706 dolara. Bilo bi lijepo kad bi tolika bila milostinja, ali nije, dakle, 706 dolara je. Za crkvu kroz minuli tjedan dali su Zorka Škoda 100 dolara, Ivan i Sandra Spaniček 1000 dolara, oni su donirali za ove naše nove jaslice, najljepša im hvala od srca. Za svećenika obitelj Mačina 100 dolara, Anka Josip Barbir 100 dolara. Za Karita, za kru Svetog Ante, Franjo i Kata Jukić, nisam pisao, 100 dolara. Za stradale od potresa u Hrvatskoj 2020. Hrvatski katolički centar St. John's Park 1180 dolara. Evo ovu akciju Kruga Svetog Ante Australija završavamo sljedeći tjedan. Sveukupno je skupljeno 1.020.830 dolara. To naša zajednica je sudjelovala sa 34.500 dolara. Taj novac smo uručili Hrvatski Karitas, Karitas Sisačke biskupije i Krug Svetoga Ante. Ja bih se još ovom prigodom zahvalio svima koji su tokom ove godine, koja je istinu bila teška, bili uz crkvu, uz naš centar, svojim molitvama, svojim milodarima, financijskom pomoći i svojim radom. Bilo je dosta i posla i rada, treba održavati ovaj centar. Najljepša hvala svima od srca. Unaprijed se zahvaljujem svima koji ćete, dakle, vi blagoslov obitelji ponovno dati za našu crkvu, za naš centar unaprijed hvala, jer bez te pomoći ne bismo mogli opstati, ne bi mogao ovaj centar živjeti, morali bi se zatvoriti, pa unaprijed hvala, posebno hvala onima, dakle, koji su kroz vrijeme lockdowna pomagali ovaj centar i ovu crkvu. Ako se ne vidimo sutra,
ili u nedjelju, evo neko posebno sutra, želi čestit i blagoslovljen, na dobro nam došao Božić i porođenje Isusovo, svima od srca želi i vašima doma koji ne mogu doći u crkvu. Također, ako slučajno nekoga ne vidi, želio bih sretnu i novu 2022. godinu, a nadam se da ćemo se dotle vidjeti. Gospodin s vama. Predobri Bog rasprošio je tmine svijeta utjelovljenjem svoga sina i rasvjetlio ovu svetu noć njegovim rođenjem. Neka otjera od vas tmine grijeha, a prožme vam srce dobrotom. Bog je po anđelima navijestio pastirima radost spasiteljeva rođenja. Neka i vas ispuni radošću i učini vas svojim blagovjesnicima. Po utjelovljenju Kristovu Bog je zemlju združio s nebom, nek vas ispuni darovima svoga mira i dobre volje, učini zajedničarima nebeske crkve. I blagoslov Boga svemogućega, Oca, Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Još zaboravio sam zahvaliti, posebna hvala onima koji su pomogli pri izgradnji ovih novih, rekao bih uistinu predivnih jaslica u našoj crkvi. Najljepša im hvala, oni znaju koji su pomogli. Pođimo i ostanimo u Božjem miru. Klanjamo ti se, ti gospodine Isuse Hriste, ovdje i u svim crkama tvojim, koje su po cijelome svijetu, i blagosiljamo tebe.